Cvrčak i mrav. Jednog toplog ljetnog dana Cvrčak je sjedio u hladu i pjevao svoju pjesmu. Bio je sretan i bezbrižan, uživao je u suncu i ljepoti dana. Nedaleko od njega mrav je marljivo radio. Nosio je hranu u svoju kućicu i pripremao se za zimu. Bio je umoran, ali nije prestajao. "Zašto toliko radiš?" upita ga Cvrčak. "Dođi, sjedni malo i uživaj sa mnom. Ljeto je, sve je lijepo i ništa nam ne nedostaje." Mrav odgovori: "Uživam i ja, ali znam da dolazi zima. Kad dođu hladni dani, neće biti hrane, tada se neće moći pjevati." Cvrčak se samo nasmiješio i nastavio svirati. Nije želio misliti o zimi. Ali, kad je stigla zima, zemlja se prekrila snijegom. Cvrčak više nije imao što jesti. Bio je gladan i promrzao. Došao je pred mravlja vrata i pokucao. "Prijatelju, možeš li mi posuditi malo hrane? Gladujem i nemam ništa." Mrav ga je pogledao i rekao: "Ljeti si pjevao i uživao. Sad, kad je teško, tražiš pomoć. Zima nije vrijeme za pjesmu, nego za ono što si trebao pripremiti." Pouka priče je: tko ne misli na budućnost kad ima priliku, može ostati bez svega kada dođu teški dani.